Kako Anja reče, svega 34%, ali to je ipak broj koji treba i dalje da nas brine. Također, čuli smo da imamo skoro 500 povratničkih krivičnih dijela, kao i da nemamo sistematsko rješenje kojim bi se bavili svi odgovorni i svi angažirani na ovome, odnosno u ovome problemu. Također, Tijana je u dijelu svog izlaganja istakla da mora postojati uzrok za sve veće kršenje zakona koje vrše maloljetnici, ali također je u nekoliko navrata istakla ulogu pravosuđa, odnosno neuređenosti pravosudnog sistema. Tijana je također rekla da je pravosuđe definitivno neefikasno i to u dva polja, da nema praktično ni primarne, a niti sekundarne prevencije koja bi mogla imati višestruku ulogu. Naša cijenjena gošća, gospođa Filipović, advokat koja po službenoj dužnosti brani maloljetne prekršioce zakona, je rekla da veliku ulogu ima porodica, insistirala na tome do kraja emisije, zatim da centri za socijalni rad imaju pune ruke posla i da ponekad ne mogu da stignu da se bave i najtežim slučajevima koje dobiju u svoj zadatak, što je prilično zabrinjavajući podatak. Poštovani gledalci, mi ćemo i u narednoj emisiji također istraživati maloljetničko prestupništvo. Međutim, malo više pažnje ćemo posvetiti evo ovome na što nam je danas skrenuta pažnja, a to su obitelj, socijalni rad i škola. Iskreno se nadam da ćemo doći do mnogo više podataka nego što smo došli danas, pa možda čak i u prethodnoj emisiji, ali mi svakako imamo želju da još o ovoj temi razgovaramo. Budite ponovno sa nama i naravno vaše komentare nemojte zaboraviti slati na našu mail adresu info@ckd.edu.ba.